Dobar dan, poštovani gledatelji. Ustavni sud, poznate valjda svima u državi, jučer se oglasio povodom objave predsjednika Republike Zorana Milanovića, u kojoj je obznanio svoju kandidaturu na predstojećim parlamentarnim izborima. Ustavni sud je objavio da Milanović, dokle god je dalje predsjednik države, ne može sudjelovati na izborima. Izazvalo je to naravno podijeljene reakcije među građanima, među kojima jedni vide u Zoranu Milanoviću figuru tipa Donalda Trumpa i nadaju se da će on biti taj koji će, kao što je Trump nagovještavao, isušiti močvaru, pa su spremni mu eventualno i oprostiti kršenje Ustava, dok drugi uglavnom skloni HDZ-u, ali ne isključivo, jedva čekaju sve nazad cirkusom. Naravno ima i onih trećih koji pokušavaju to sve sagledati maksimalno objektivno i uzeti sve u obzir, i oni četvrti naravno koje to uopće ništa ne zanima. A ono što ćemo mi danas pokušati raščistiti je barem taj pravni i ustavni dio, i to uz našu gošću, profesoricu ustavnog prava, Anitu Blagojević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, dobar dan. Prvo, kako vi uopće to sve vidite? Evo, je li odluka Ustavnog suda bila u potpunosti očekivana i kako ju tumačite? Evo, na čemu je ona, temelju čega je donesena? Pa, odluka je bila i više nego očekivana i u skladu sa svim onim što profesori ustavnog prava unisono već nekoliko dana tvrde, govore, upozoravaju. A to je da, zanimljivo mi je ovo što ste u uvodnom dijelu rekli, jesu li građani spremni oprostiti kršenje Ustava. Nitko ne smije biti spreman oprostiti kršenje Ustava. Znači, Ustavni sud je upozorio, kao što smo i mi upozoravali, da se u ime bilo čega, bila to izborna kampanja, pobjeda na izborima, ali pa nadalje, ne smije žrtvovati Ustav. Ustav je na prvom mjestu. I pridržavanje Ustava kako se traži od građana, tako se isto tako i pogotovo traži i očekuje od predstavnika vlasti. Svih predstavnika vlasti. Tako da opravdavati činjenicu da želimo promjenu ili da želimo rijeke pravde da dođu i prođu na temelju kršenja Ustava, a istovremeno se pozivajući na taj Ustav, ali na jedan čudan način, o čemu ćemo govoriti, pretpostavljam, je jako opasno. Jako opasno i nije dobro. Nije dobro za demokraciju. Mi smo očigledno još jako mlada demokracija, još se učimo nekim stvarima, pa između ostaloga i učimo se važnosti Ustava. Govorit ćemo da, naravno, o tome uopće koliko ljudi poznaju i doživljavaju taj Ustav i mikroškolovanje na kraju krajeva, koliko nam se uopće spominje i koliko se on često i mijenja na neki način. Međutim, ono što sam još htio, samo što se te odluke tiče, dakle, u Ustavu stoji naravno da predsjednik Republike ne može obavljati neke druge, nijedne drugu funkciju javno, mora se naravno izaći iz svih stranaka u koje ima i tako dalje. Na temelju kojeg članka, recimo, odredbe točno stoji to da se ne može kandidirati? Dakle, odnosno, obzirom da kod nas i ne postoji kandidatura za premijera, ali kandidatura na nekim drugim izborima. Zašto, recimo, na europskim izborima potencijalno može, a zašto ovdje... Tu smo sad otvorili niz pitanja, ali da krenemo od početka. Dakle, nigdje to u Ustavu izričito ne piše. Ja mislim da je to sad svima jasno i to i je jedan od nekako temeljnih motiva s kojim je krenula ova kampanja. Nigdje u Ustavu izričito ne piše da se predsjednik Republike ne može kandidirati na parlamentarnim izborima. Međutim, mi koji smo pravnici jako dobro znamo da ukoliko nešto izričito ne piše u Ustavu, to ne znači da ne postoji. Jer u Ustavu pišu odredbe o ustavnom položaju predsjednika Republike koje su takve da kažu da predsjednik nakon što bude izabran za predsjednika, a prije prisege, mora otkazati svoje članstvo u političkoj stranci. Dakle, on je nestranač, on mora biti nestranačka, nadstranačka osoba zbog svojega ustavnog položaja. Sukladno, a sve to sukladno diobi vlasti kod nas. On je taj koji ima vrlo bitne nadležnosti u kontekstu parlamentarnih izbora, odnosno nakon provedbe parlamentarnih izbora, jer kao nestranačka osoba, zato se i traži da je nestranačka, povjerava mandat za sastav vlade. Mandataru. Hoće li to biti on na koncu ili ne, vidjet ćemo. Ali njegova funkcija je takva od ustavne promjene iz 2000. godine. Kod nas je prije dan, dva, plasirana informacija, odnosno pitanje, ako je predsjednik Tuđman mogao se, dok je bio predsjednik Republike, kandidirati na parlamentarnim izborima, pa zašto to ne može Milanović? Ono je neki polupredsjednički sustav. Da, međutim, istovremeno se prešuti ili zaboravi da je naš Ustav bitno izmijenjen 2000. godine.
i predsjednik Tuđman je mogao po ustavnim rješenjima iz 1990. u okviru polupredsjedničkog modela ustrojstva vlasti doista se kandidirati jer je mogao primjerice zadržati svoju stranačku funkciju dok je bio predsjednik Republike. No onda smo 2000. zaista znatno promijenili naš ustav u kontekstu diobe vlasti ponajviše, gdje od tada imamo parlamentarni model sa bitno drugačijom, ogromno drugačijom ulogom predsjednika Republike. E sad, na primjer, ako recimo izričito to ne stoji, ali naravno stoji da se mora odreći, dakle članstvo u stranci mora biti nestranački čovjek, bi li odluka mogla biti nešto drugačije, odnosno tumačenje, da je, na primjer, rekao Milanović, ja ću se kandidirati, ali samostalno imat ću svoju listu nekako ne, ili nešto. Ne, također ne može. Ne da. Može uopće biti ni na kojoj listi. Stranačkoj, nezavisnoj, ne može. E sad, zanimljivo je recimo, čak i sad recimo da odluči poštovati tu odluku na bilo koji način ili da se makne iz kandidature ili iz kampanje ili već kako god, ili odluči dati ostavku. Zanimljiva je recimo reakcija, HDZ je već počeo raditi nekakve plakate, danas sam baš vidio taj jumbo plakat i sad piše, želite li gledati ponovno loš film i očigledno je, dakle, Zoran Milanović. Krša li oni, recimo, Ustav pri tome? Jednostavno, čovjek, da. Ako on ne može biti na izborima, zašto ga se spominje, tako dalje? Da, to su sad pitanja kojima se svi bavimo od jučer. Koja je granica? Da. To je jako teško zapravo predvidjeti i koja je granica odlučivat će u konačnici Ustavni sud od slučaja do slučaja, samo inicijativno po službenoj dužnosti ili na temelju nekih prijedloga, to je jako teško definirati. Zato je ova situacija jako zanimljiva i ustavno-pravno i pravno općenito i politički, jer će se tu testirati zapravo posvećenost demokraciji ključnih političkih aktera političkog života, odnosno konkretno sad izbornog procesa. Koliko su oni svjesni svoje odgovornosti? Jer oni itekako imaju odgovornost da poštuju odluke Ustavnog suda. Pa da, na kraju kraja moraju povjerenje kod građana prema tom svemu dakle, držati neka njihova uloga. Međutim, dva su suca, ako se varam, bila protiv, dva su izašla sa sjednice. Zašto po vama, evo, što to znači i možemo li očekivati nakon ovog svega, dakle kad završe izbori, svi ovi izbori koji ćemo imati ove godine, ko zna koliko na kraju, da bi se nešto moglo, ako naučimo iz toga, i dograđivati dakle, u postojeći ustav da bi se idući put razjasnila takva situacija prije nego što se dogodilo. Da, ovakve situacije pokazuju, odnosno mogu pokazati da postoje možda neke rupe. Potrebe za promjenama. Nisu toliko rupe jer što se tiče ustavnog položaja predsjednika Republike i njegove nemogućnosti sudjelovanja u parlamentarnim izborima, to ne mora pisati izričito, to je jasno iz tumačenja cjeline ustavnog teksta. Spomenuli ste da je u biti 9 od 13 sudaca Ustavnog suda donijelo ovo upozorenje, odnosno bili su suglasni oko njega ovoga sadržaju, to je sasvim u redu, ali većinski se odlučuje od strane Ustavnog suda u većini njihovih postupaka. Kalkulacije su uvijek dopuštene. Za mene, kao profesoricu Ustavnog prava, je uloga Ustavnog suda da bez obzira na težinu postupanja i sadržaja odluke o kojoj odlučuju, budu odgovorni, da preuzmu tu odgovornost i glasuju onako kako oni misle da trebaju glasati. Sve izvan toga je prilično loša poruka. Ali mislim nekako iz vaše perspektive sad koji bi mogli biti razlozi recimo tumačenja Ustava, sad ne govorimo o političkim nekim razlozima, ako je, zašto bi recimo neko rekao ne, ja sam protiv te odluke. Da. Pa u medije je došla samo informacija, imam samo tu informaciju da su se ovi navedeni suci, odnosno 4 sudaca i ovi koji su glasali i ovi koji nisu htjeli glasati, žalili zapravo na neke tehničke stvari. Sad teško je reći koje su to tehničke stvari, jesu li oni možda htjeli da upozorenje bude malo ozbiljnije u smislu da se daju neke točne upute, ali te točne upute je nemoguće dati. Jer je kampanja nepredvidiva i mi ne znamo šta nas čeka danas, sutra, prekosutra, kakvi su scenariji, što će bilo koja stranka, naravno i predsjednik Republike, koliko će biti aktivan i kako aktivan, nemoguće sve unaprijed precizirati. Ali tako možda je bilo do toga, dakle do nekih tehničkih stvari, možda je bilo načelan stav da su protivni upozorenju, što mi je teško vjerovati, jer je ovo zapravo jako jasna situacija, bez obzira što možda i dobar dio građana tako ne misli, jer vjerojatno i dobar dio građana, nažalost, nije nikad pročitalo Ustav.
Mi po svim istraživanjima smo izrazito ustavno i politički nepismen narod. Ali tako da, međutim, to ne vrijedi za suce Ustavnog suda. Jasno, da. Sad danas je odvjetnik Ante Nobilo govorio da Ustavni sud prijeti praznom puškom kada kaže da se izbori eventualno mogu poništiti. Konkretno rekao je dakle, da se kod donošenja odluke treba voditi načelom proporcionalnosti, pa bi uvjetno rečeno tako neku dramatičnu odluku o poništenju Ustavni sud mogao donijeti ako bi se međuvremenu dogodilo nešto jednako dramatično. Što bi po vama možda to moralo biti? Je li to već samim time da Zoran Milanović ostane u kampanji aktivan na neki način i je, mislim, jer svaki put što god da govori iz te pozicije danas isto. Dakle, pogotovo neke riječi koje možda nekom ne bi bile dopuštene prije 10-15 godina, ali evo, kažem, danas ili smo se kao društvo, možemo govoriti da smo se razvili ili ne razvili, ali odnosno krenuli smo u tom nekom smjeru gdje dobrom dijelu građana jednostavno godi to čut na taj način i ne vide u tom ništa prosto, nego vide, ajmo reći, nekakve metafore ili alegorije. Ne vide problem. Da. Ono što je sad zapravo najzanimljivije i što treba imati u vidu je da kroz proteklih skoro evo pa 5 godina svog mandata predsjednik Republike je cijelo vrijeme zapravo, pa ne baš možda od prvog dana jer neke prve izjave su bile jako pomirljive, ali sve od tada pa do danas bio u, često se to kaže, takozvanoj tvrdoj kohabitaciji sa predsjednikom vlade i općenito sa strankom na vlasti. I teško je sad reći što ono što slijedi u narednom periodu, je li to nastavak svega onoga što je predsjednik Republike radio do sad ili je to u kontekstu izborne kampanje napravljeno, koja još nije službeno počela, ali evo, u njoj smo. Teško je predvidjeti što će se odvijati, isto tako što je teško biti i samom Ustavnom sudu, on je taj, Državno izborno povjerenstvo i naravno Ustavni sud koji će trebati reagirati na eventualne nesukladnosti u Ustavu. Ali postavlja se pitanje, da, ja o tome razmišljam intenzivno, koja je to granica koju će neko od izbornih aktera prijeći da bi to dovelo do nekih drastičnih posljedica. E sad, što je drastična posljedica? Ustavni sud ima nekoliko mehanizama na raspolaganju temeljem Ustava i zakona kojima može reagirati u sklopu svoje uloge u nadzoru ustavnosti izbornog procesa. Dakle, može se opet obratiti nekim upozorenjem. Može se obratiti priopćenjem u kojem će apelirati tako, na poštivanje Ustava i zdrav razum, rekla bih, svih sudionika izbornog procesa i odgovornost. Može eventualno poništiti neke pojedine izborne radnje, ako tako procjeni. A krajnja konsekvenca u taj scenarij, ja uopće mislim da nije realan, ne želim vjerovati da bi mogao biti realan, je poništavanje izbora. Ne vjerujem da će to do toga doći. Čitala sam naravno što je odvjetnik Nobilo rekao. To bi doista trebalo biti nešto ekstra. Ja evo sada kad me pitate ne znam što je to ekstra. To bi bila situacija da možda, hipotetski, predsjednik Republike prije toga ne da ostavku, a bude na listi. Da. I kaže sve u skladu sa Ustavom. U jednom trenutku bude izabran i, na primjer, u Sabor i predsjednik države. Da. Ali tu bi Ustavni sud prvo reagirao poništavanjem te liste. Tako. A onda dalje što će se odvijeti. Ali u taj scenarij, ja ne želim razmišljati u tom scenariju. Ipak sam uvjerena da svi sudionici izbornog procesa će biti svjesni svoje uloge i odgovornosti i činjenice da ih građani gledaju. Da. Ne znam koliko ima različitih vrsta građana kod nas i onda to je sad upitno sve, ali koji su mogući evo, scenariji, možda nešto hipotetski što možemo predvidjeti evo, ili pokušati nekako vidjeti šta bi moglo se dogoditi, kakve bi mogle biti posljedice. Na primjer, recimo u slučaju da predsjednik se potpunosti sad povuče do izbora, gdje ništa ne komentira, više ništa ne istupa, ne navija za nikoga, a nakon izbora da građani svejedno i dalje birači kao birači znaju da će ili nadaju se da ako glasaju za tu opciju da će na kraju on biti predloženi predsjednik vlade i recimo da to i bude. Koji su onda nekakvi koraci? Je li tu nekako, kako bih rekao, zaobiđen Ustav na neki način ili nije? Jer sami time što ako se predsjednik Republike već oglasi na takav način i to na dan kad raspiše izbore koji su opet raspisani u srijedu, dakle da nešto bude drugačije, možda to je neka igra riječi u sridu ili što li god, nije sad to već bitno, ima i svjetski dan hemofilije, možda se neka ta... Svjetski dan cirkusa. Da. Što da. E pa ovako, ključno imate u vidu dvije činjenice.
Da bi cjelokupni izborni proces bio u skladu sa Ustavom, predsjednik ima dvije opcije. Prva je opcija dati ostavku i onda se kandidirati na stranci, na listi stranke za koju znamo, koju podržava. I tad će sve biti čisto. Bez obzira na to što mi već znamo, kao što ste i sami rekli, da bi on bio potencijalni mandatar. Dakle, bez obzira na to. No, dakle, imamo upozorenje i od tog trenutka dalje se promatraju svi postupci svih sudionika izbornog procesa. Druga mogućnost koja je izgledna, znači ja u ovu prvu ne vjerujemo, nemamo takve najave, nije izgledno da će predsjednik dati ostavku. Druga je da se u nastavku izbornog procesa striktno pridržava Ustava. Drugi nećemo da radi svoj posao onako kako treba temeljem Ustava, da ne pokazuje stranačku naklonost. Tu smo isto u nekoj zoni što to znači, imajući u vidu ono što sam prethodno rekla, u kontekstu njegovog dosadašnjeg djelovanja. U svakom slučaju imamo jedno zanimljivo vrijeme u kojemu će od slučaja do slučaja doći do reakcije Ustavnog suda ili neće. Ja moram vjerovati da će predsjednik Republike djelovati u skladu sa Ustavom i u skladu sa upozorenjem Ustavnog suda i da ćemo doći do toga trenutka da nakon parlamentarnih izbora bude ili u funkciji predsjednika Republike, a to znači da će povjeriti mandat za sastav buduće vlade mandataru, ili će on eventualno biti taj, ovisno sve o rezultatima izbora, koji će biti u funkciji da bude mandatar ili neće biti u funkciji da bude mandatar. To sve ovisi o rezultatima izbora. Uh-huh. To sad malo zvuči, kad kažete da će poštovati do kraja Ustav, zanimljivo zato što izjave koje predsjednik Republike posljednjih dana daje, mislim inače, ali posljednjih dana posebno, pa recimo kad je rekao za prisegu koju naravno treba, koju je položio, dakle nakon što je postao predsjednik Republike, dakle pred predsjednikom Ustavnog suda, kaže pa ja bi mogao sam tu prisegu i pred crnom slavonskom svinjom, ako ima, treba nekad perfidno, treba nekad djelovati lukavo. Što da takve izjave znači kad dolaze evo, recimo iz usta predsjednika Republike, ne iz usta Zorana Milanovića, dakle, koji se može čovjeku sviđati ili ne sviđati, ali predsjednika Republike i u kontekstu toga također da u Ustavu naravno stoji, ne znam se to negdje isprinto, ali u stvari to dakle, da mora biti ta suradnja između recimo predsjednika i predsjednika vlade. Jel? Nužno biti, ali ako je nema, ona znatno otežava funkcioniranje jednog dijela izvršne vlasti. Da. Da, pa ono što se treba priznati da predsjednik Republike, od kad je postao predsjednik Republike, pa i prije toga, ali posebno od tad, ima jedan osebujan stil komunikacije i stil izražavanja. I to dobrom dijelu naših građana vjerojatno i odgovara. Zato on to svjesno i radi. Ja ne bih rekla da mi se to sviđa. U nekim situacijama mi je bilo možda malo zanimljivo, ali svakako nije dobro, nije odgovorno od jednog predsjednika Republike da komunicira na taj način. Jer na ovaj način ispada kao da je namjera bila već u startu kršiti Ustave. Sad, mislim, to je... Da, poruka nije dobra. Poruka koju se šalje je jako loša. Imajući u vidu da, evo, opet se vraćam na to, naš prosječan građanin nije pročitao Ustav. Ustav, dakle, ja kao profesorica ustavnog prava moram to cijelo vrijeme naglašavati koliko je bitan Ustav. Koliko je bitno da svaki naš građanin ga pročita bar jednom u svom životu, da vidi što doista u njemu piše. On je prilično jednostavan, prilično je kratak, svega 152 članka. Svako ga može razumjeti jer je i pisan na način da ga svatko može razumjeti, ne nužno pravnici. I bilo bi dobro da se Ustav proučava i u sklopu obrazovnog sustava. Ne samo na pravnom fakultetu ili fakultetu političkih znanosti, nego kroz srednje školstvo. A možda u gimnazijama, kroz politiku i gospodarstvo dotaknu se i te teme, ali općenito dobar dio naših građana se nije susreo sa Ustavom u svom životu. Da, a to je jedan sat u tih 14 godina, 12 godina, školovanja. Što se tiče nečega što ste nedavno rekli, isto napisali zapravo na internetu, dakle, ljevičari ili nastavnici bez pravog iskustva, što ste vi to profesori ustavnog prava? Dakle, komentirali ste da vas napadaju lijevi i desni, što znači da nešto dobro radite, da branite Ustav. Koliko smatrate da je Ustav uopće, možda ga građani toliko ne znaju, ne poznaju, mogu naslutiti neke stvari jer oni jesu nekako pisane, barem većina tog iz nekih prirodnih već stvari, nečeg što odgojem imamo u sebi ili tako dalje.
Koliko je Ustav se poštuje i može li se za svaki članak Ustava tražiti nekakva ocjena, tražiti nešto? Mm-hmm. Jel, dakle, ljudi se mogu osjećati da su im ta prava povrijeđena više puta, jel, dakle, i kome se oni tu mogu obratiti, koliko se djeluje uopće to, ili postoji ta, neću reći scena, ali postoji, dakle, neki obrazac ponašanja, jel, dakle, da. U tom smislu. Pa evo, Ustav kao naš najviši politički i pravni dokument ima dvije skupine najbitnijih odredbi. Jedna su u ustrojstvu vlasti, druga su u ljudskim pravima. Da me pitate koje su bitnije, ja moram reći bitne su i jedne i druge, jer jedne odlučuju o političkom sustavu, naravno, i odvijanju političkog procesa, a druge odlučuju o našim pravima. Za prosječnog građanina je sasvim sigurno bitnije da poznaje ove odredbe o ljudskim pravima. Ja kao profesorica ustavnog prava našim studentima i pravnog fakulteta i studija socijalnog rada, svima s kojima sam u kontaktu, nastojim objasniti važnost ustavnog teksta i daljnjeg zakonodavstva, ali poglavito ustavnog teksta, baš o ljudskim pravima. A za predstavnike vlasti su možda bitnije ove odredbe koje reguliraju, ne možda nego sigurno, njihove nadležnosti, njihove obveze, njihovu odgovornost. Najbolje bi bilo da su svi upućeni i u jedno i u drugo. Nekako mi se čini da je, da li je to sa namjerom ili je to jednostavno bilo onako stihijski kroz naš obrazovni sustav provedeno kurikulum obrazovnog sustava osnovnog srednjoškolskog vezano uz ljudska prava, kad već govorimo o važnosti toga područja, nije dobar. Toga smo svi svjesni. To pokazuju sva istraživanja, pogotovo recentna. Istraživanja koja su provedena nad završnim razredima srednje škole pokazuju da i gimnazijalci i ostali, naravno, iz ostalih srednjih škola jako, jako malo znaju o nekim temeljnim, ali o temeljnim stvarima vezanim uz Ustav, uz politiku, uz ljudska prava. Naravno da je to poražavajuće, a s druge strane to jako dobro može poslužiti političkim strankama, nositeljima vlasti. Možda je to njima u interesu. Ne bi trebalo biti, ali možda i je. Jer onda jako dobro prođe ovo, to u Ustavu ne piše. Ili, ako je mogao on, mogu i da, ja. Da, da. A može li se uopće imati demokracija ako ljudi ne poznaju takve stvari? Zaozbiljno. Može, naravno da može. Zato što demokracija ne ovisi samo o nama građanima, ne ovisi naravno i o onima koji su na vlasti, ovisi o tome koliko su oni odgovorni, ovisi o Ustavnom sudu, koliko će reagirati na uočene pojave neustavnosti. Ovisi, evo, i o nama, profesorima ustavnog prava, bez obzira, ovo ste lijepo spomenuli, da nas napadaju često ukoliko ukažemo na kršenje ili potencijalno kršenje Ustava. Znači, danas su do sada napadali i s lijevoga i s desnoga spektra, što samo znači zaključak je da dobro radimo svoj posao. Ali doista, nebitno je ni koja je stranka ili predstavnik koje stranke nešto napravio, ako je to nesukladno Ustavu ili potencijalno dovodi u nekoj scenariju do suprotnosti Ustavu i zakonodavstvu općenito, mi moramo na to reagirati. To znači imati odgovornost i tako bi trebali biti odgovorni svi, svako u svom poslu, a pogotovo predstavnici vlasti. Da, sad neki ti članci, na primjer, pogotovo i početni, mogu se svakako tumačiti, jel? Dakle, mislim, svakako kršenje se njihove može tumačiti. Pa recimo, ne znam, članak 10. Republika Hrvatska štiti prava i interese svojih državljana koji žive ili borave u inozemstvu i promiče njihove veze s domovinom, dijelovima hrvatskog naroda u drugim državama, jamči se osobita skrb i zaštita Republike Hrvatske. To neko mora, teško je to provjeriti, jel se to tako radi ili ne radi, dakle, ali recimo, na primjer, sad konkretno kod ovih izbora, jel, objavim, dakle, da će izbori biti u srijedu, neko je pravo, izbor je čovjeka da može glasati, ali ako tamo neće moći dobiti slobodan dan ili neki problem, bit će mu otežan u svakom slučaju, teže nego nedjeljom. Jel? Je li se na takve stvari može reagirati? Možemo očekivati da nekako sad, baš zbog ovoga, poraste malo ta provjera Ustava među političkim strankama, pa počne jedni druge optuživati za... Ako vi kršite, ne znam, vi ste rekli da treba da se jamči, ne znam, sloboda ovog, da se jamči svaki zaposlen ima pravo na zaradu koje može osigurati sebi obitelj, slobodan, dostojan život. Jel, dakle, sve se to može tumačiti jer se kod nas krši Ustav konstantno, u stvari čitavim našim postojanjem, dakle, kako se ponašamo. Pa da, neke odredbe Ustava su načelnog karaktera. Znači, imamo niz načela, od načela diobe vlasti do preko, ne znam, načela narodnog suvereniteta. No neke odredbe su izričite, dosta su jasne i precizne.
Neke nisu dovoljno precizne i sasvim sigurno nam predstoji jedna intenzivna rasprava oko toga, a mi već o tome raspravljamo kao struka niz godina, što bi trebalo promijeniti, nadograditi, dopuniti, precizirati u tekstu našega Ustava, jer se pokazalo u nizu situacija, pa evo i ovoj, da bi bilo dobro baš da izričito piše da predsjednik ne može sudjelovati na parlamentarnim izborima. Međutim, opet s druge strane, nemoguće je u tekstu Ustava, niti bilo koje drugoga propisa, sve situacije zapisati. To je jednostavno nemoguće, zato postoje zakoni, a opet ni u njima se ne može sve precizirati. Zato postoje oni koji tumače Ustav i zakone, postoje nadležna tijela vlasti koja mogu reagirati, postoji Ustavni sud kao krajnji jamac poštivanja Ustava. Dakle, sve je zapravo prilično dobro posloženo, ali opet, čak i ako je dobro posloženo, često nije, ali ako je, opet ne znači da se neće pojaviti hipotetski, a onda možda i u praksi neka situacija koja će testirati postojeće ustavne ili zakonske odredbe. Jer je nemoguće sve unaprijed predvidjeti. Što se tiče Ustava samog, dakle, on je više puta, ajmo reći tako, to prepaljan, odnosno donošen novi Ustav. Što se najviše mijenjalo iz ovog što ste rekli, predsjedničkog, polupredsjedničkog sustava, dakle, što smo prelazili, jel? Da. Dakle, što su bile stvari neke, i zašto se išlo i u kojem možda smjeru vidite da sad idemo u nekim stvarima, ako postoji, dakle, postoji tu neki obrazac koji se može pratiti, neke ideje? Pa ovako, dakle, mi smo do sada imali 5 izmjena Ustava. Svakako je jedna od najopsežnijih, a onda i možda malo bitnijih, sve su bitne, ali ova iz 2000. je definitivno bila ona bitnija, jer smo tad promijenili sustav vlasti, kao što sam rekla, iz polupredsjedničkog modela u parlamentarni model i od tada taj parlamentarni model sa pojedinim izazovima, ali ajmo reći da dobro funkcionira. Polupredsjednički model od 90. do 2000. u jednom dužem razdoblju, tamo pred kraj rata, pa prema 2000. godini, je pokazao niz slabosti u funkcioniranju političkog sustava kod nas. On je kao opredjeljenje ustavotvorca ustavom iz 90. bio, ja mislim, dobro pogođen u smislu da u predratnim ili ratnim okolnostima je bilo dobro rješenje odlučiti se za taj model ustrojstva vlasti koji podrazumijeva naglašenu ulogu i naglašene nadležnosti predsjednika Republike. Sasvim sigurno u nekim posebnim izvanrednim okolnostima bolje rješenje da o bitnim odlukama i hitnim odlukama odlučuje jedna osoba nego da se čeka Hrvatski sabor da o tome odlučuje. Tako je. Međutim, taj model je pokazao niz slabosti, pretjerana koncentracija ovlasti u rukama predsjednika Republike nije dobro završila i stoga i struka, rekla bih, i političari bili su svjesni da je to potrebno mijenjati. 2000. je došlo do te promjene sa, već sam rekla, bitno oslabljenim položajem predsjednika Republike, koji iz jednog faktora koji je imao gotovo sve, neću reći sve, ali priličan broj nadležnosti, je došao u situaciji da je višak. Nije višak, on ima još uvijek neke nadležnosti u kontekstu izvršne vlasti, vanjske politike, sigurnosno-obavještajne politike, on je vrhovni zapovjednik oružanih snaga. Međutim, njegove nadležnosti tu, osim ovoga dijela povjeravanja mandata za sastav vlade, prestaju. On je taj koji je jedna vrsta korektivnog mehanizma u odnosu na neke druge predstavnike vlasti, zato što bi trebao biti nadstranačkog i nestranačkog karaktera. U tome je suština ustavnog položaja predsjednika Republike od danas, od 2000. do danas. Još ste me bili pitali u nastavku. Da, pa neke druge. Neke druge, o čemu se razmišlja? O godinama se raspravlja. Dakle, mi koji se, ajmo reći, malo više bavimo ustavnim pravom, svjesni smo toga da bi Ustav trebalo mijenjati i dalje zbog raznih izazova kojima smo svjedočili u recentno vrijeme. Možda bi trebalo razmisliti o tome da se preciziraju neke odredbe u kontekstu ustrojstva vlasti. Evo recimo, pogotovo vezano uz ulogu predsjednika Republike. Svakako bi trebalo razmisliti i o tome da se možda nadograde i odredbe o ljudskim pravima. Ona koja bi u tom smislu bila dobro došla, po mom osobnom mišljenju, je ona koja je vezana uz takozvano pravo na pobačaj. Iako znam da će to biti teško bilo koje buduće vlasti ostvariti, jer oko toga postoje brojne kontroverze.
Ali mislim da bi to bilo dobro ugraditi u tekst Ustava, jer je to i Francuska primjerice nedavno učinila. To ne znači da sad zato što je Francuska to učinila da nužno trebamo i mi. Ali mislim da se nalazimo na stupnju razvoja društva u kojoj bi mi to bilo dobro staviti u tekst Ustava. Da. Ili možda pravo na vodu i pravo i održiv sustav i održiv razvoj staviti u tekst Ustava. To je jedan od izazova koji nas čeka u vezi sa klimatskim promjenama, a mogli bismo možda to preduhitriti i u tekstom Ustava da se zajamči pravo na vodu, a ne da čekamo da to pravo dođe u pitanje pa da se onda diskutira o tome tko da. Ima pravo, a tko ne. Da. E sad kad kažete uvođenje dakle, pobačaja u Ustav, pretpostavljam, dakle, mislite naravno na dozvolu, jel, pravo na pobačaj, ali biste li pristali recimo i da se recimo nađe neki odgovor, jer to je zapravo jedno od tih pitanja koje kako god da odlučimo, jednostavno polovica ljudi se neće slagati s tim i to je jednostavno tako, to je jedno, teško je, ne znam je li teže zabraniti pobačaj ili ga dozvoliti, to je jednostavno i jedno i drugo, jednom kad dođe, jel? Što recimo da se napravi nekakav referendum među građanima, a prije toga recimo da je ogromna kampanja recimo od 6 mjeseci, od svih mogućih stručnjaka vrsta, jednostavno svi nekako kažu svoje neki stav, viđenje i recimo da Ustavni sud, da građani odluče na referendumu recimo da se želi zabraniti pobačaj. I da to uđe u Ustav. Na svu sreću mi imamo odluku Ustavnog suda iz 2017. godine u kojoj je on odlučivao o ustavnosti zakona koji regulira pobačaj. Kod nas to je zakon još iz 1978. godine. I 2017. godine je Ustavni sud rekao da je taj zakon u skladu sa našim Ustavom. I u toj svojoj odluci je Ustavni sud dao upute zakonodavcu da treba donijeti novi zakon koji će regulirati pobačaj u roku od 2 godine. To je bilo 2017. Mi još nemamo novi zakon o pobačaju. A isto tako je rekao da u kontekstu novoga zakona, kad god se on bude donio, da se pobačaj ne može zabraniti. Uh-huh. I to je jako bitno. U tom smislu je Ustavni sud zaista donio jednu jako dobru odluku. Možda je mogao nešto malo više i precizirati, ali dobro. Ostavit će naravno zakonodavstvo da o tome odlučuje. Bi li se moglo o ovom pravu odlučivati na referendumu? Ne. Imajući u vidu i ovu ustavnu odluku Ustavnog suda, jer implicitno iz nje proizlazi da se o tome ne može odlučivati na referendumu. Ja i općenito sam stava da se o pitanjima koja zadiru u područje ljudskih prava ne može odlučivati na referendumu. Jer područje ljudskih prava je područje koje nije crno ili bijelo, uvijek postoje neke iznimke. I nije područje koje je pogodno za odlučivanje na način da se o tome odlučuje da ili ne, za ili protiv, kako se odlučuje na referendumu. Ali u svakom slučaju ne može se o ovome odlučivati na referendumu. Da. A stvari to je više neka krajeva stvar što će morati razni stručnjaci, ja moram reći znanstvenika do nekih drugih, ko uspije spoznat kada počinje život, vjerojatno tad ćemo znati, a to, kod toga se za sad mnogi ne slažemo, dakle, naravno. Jel? Što se tiče, rekli ste sami dakle, kako se nekad dogodi da postoji neka odluka koja je u Ustavnog suda nešto pa se ne poštuje. Je li to čest slučaj u Hrvatskoj? Nije tako često, ali se događa. Evo, najbolji primjer, uvijek ga navodimo, je upravo taj zakon o pobačaju kojeg čekamo. Znači, kad Ustavni sud da svoju odluku, svoj neki nalog pogotovo, onda su ga sva tijela vlasti, i mi građani naravno, ali sva tijela vlasti su ga u obvezi poštivati. Pa ipak evo imamo situacije, nisu tako česte, ali sasvim sigurno nije dobra poruka koju i Hrvatski sabor ostavlja prema svima nama, ignorirajući nalog Ustavnog suda. Dakle, svatko treba preuzeti svoj dio odgovornosti. Ako je Ustavni sud naložio da se zakon treba donijeti u roku od 2 godine, onda ne možete kalkulirati politički, hoće li se to svidjeti biračima, neće li se svidjeti, šta ako odlučimo ovako, šta odlučimo onako. Nema mjesta kalkulaciji, dakle mora se ispoštovati nalog Ustavnog suda. Ali kalkulacija ipak ima. Kalkulacija očito postoje. Pa i sam Ustavni sud je kalkulirao 26 godina prije nego što je donio ovu odluku iz 2017. Prvi prijedlozi za nadzor ustavnosti zakona iz 1978. su Ustavnom sudu predani još tamo 90. i 91. Znači, njemu je trebalo 26 godina da odluči je li taj zakon ustavan ili nije. To samo govori samo pod navodnim znacima koliko je ovo područje zaista područje oko kojega ne postoji
usuglašenost. Područje o kojemu govore i pravnici, i medicinari, i filozofi. I jedno pitanje koje je tako široko interdisciplinarno je teško, ali stvarno ga je teško pravno posložiti da svi budu zadovoljni. Ali, to je nemoguće. To je nemoguće, ali opet moramo biti svjesni trenutka u kojemu živimo i činjenice da primjerice u velikoj većini država članica Europske unije, odnosno općenito europskih zemalja, je pobačaj legaliziran i uvjeti pod kojima se pobačaj dopušta su jasni i mi se uklapamo u te uvjete još od 78. Čak štoviše, bili smo jedna od prvih zemalja koja je liberalizirala svoje pobačajno zakonodavstvo. Jesu li po vama kršena neka ustavna prava, dakle ljudska, u Hrvatskoj tijekom vremena mjera stožera civilne zaštite od pandemije? Što mislite o tome? Ovo je jedna jako, jako opsežna tema. Mislim, imamo samo 4 minute. Da, imamo samo 4 minute, onda ću pokušati to sumirati u te 4 minute. Tu su profesori ustavnog prava bili velikom većinom, ne 100%, ali velikom većinom složni, da u startu pandemije je postojalo niz pravnih izazova koji se nisu napravili na pravi način. Ono što je trebalo napraviti i po mom mišljenju i po mišljenju većine mojih kolega je da smo mi trebali aktivirati ustavne odredbe u izvanrednom stanju. No zakonodavac se, naši vlada, nisu se odlučili za taj model, nego su se odlučili za ograničavanje naših prava u redovnim okolnostima i na način koji nije bio baš u skladu sa Ustavom, jer naša ograničavanja naših prava nisu se vršila zakonski na početku pandemije, nego pod zakonskim aktima, što je jako dvojbeno. Kasnije je to retroaktivno uređeno, što isto nije bio pravi model. Drugim riječima, puno toga se nije odvijalo u skladu sa Ustavom i našim zakonodavstvom. I u puno situacija su naša prava bila ugrožena i povrijeđena, kako kome, na načine koji nisu bili u skladu sa Ustavom, nažalost. Je li onda Hrvatska, kad bi eto morali nekom opisati sa strane, pravna država u kojoj vrijede zaista odluke, prava, zakon i Ustav, razne odredbe za sve, ili nije? Kad dođu neke tako najbitnije da, stvari. Da, nadajmo se, nismo mi bili jedina država koja se za vrijeme pandemije jedne iznimne, nepoznate do sad situacije u pravnom smislu našla sa izazovima, ali generalno mogu reći da, moramo reći da smo zemlja koja treba poštivati, ako smo demokratska država, trebamo poštivati svoje propise na čelu sa Ustavom. Događa li se to ili ne, imamo opet raznolike situacije. Ne možemo generalizirati i reći nitko ne poštuje Ustav i nema odgovornosti. Ne mogu ja to prva kao profesorica ustavnog prava reći, ali onda znači da ne živimo u demokraciji. Ali da imamo izazova i da na te izazove ponekad ne odgovorimo na pravi način, mislim tu na predstavnike vlasti, to isto stoji kao činjenica. Pa za kraj onda, možda kako vidite vi idućih možda, ne znam, 5-10 godina, izlače generacije studenata nekih isto iz vašeg fakulteta, bit će nekih novih mladih ljudi koji će možda iz ovog svega dobiti neke nove informacije ili nešto. Hoćemo se mi približiti na zapravo tom nekom pravom demokratskom sustavu u kojem mi jesmo demokratski, dakle orijentirani, gdje znamo svoja prava, znamo svoje obveze, znamo prihvatiti poraz, ajmo to u nekom smislu reći, ili znamo pobjedi biti, što se kaže, veliki? Ako ćemo biti optimistični, onda će odgovor na vaše pitanje biti pozitivan. Ali ja nekad zaista sam bila jako optimistična osoba, sad više sa ovim iskustvom koje imam iza sebe nisam toliko optimistična. Bojim se da bez pravog građanskog odgoja, građanskog obrazovanja za građansko društvo, nećemo napraviti nikakav pomak u društvu u ovom smislu. A isto tako se bojim da se nijedna vlast buduća, koja god to bila nakon sljedećih izbora ili nakon izbora poslije toga, isto neće uhvatiti u koštac sa tim. I ne znam doista kad ćemo dočekati nove generacije naših mladih ljudi za koje ćemo moći reći da, izašli su iz srednje škole ili sa fakulteta i doista su aktivni građani koji poznaju svoja prava, koji poznaju funkcioniranje političkog sustava i koje to zanima. To je isto jako bitno, jer bojim se isto da zbog svega ovoga čemu svjedočimo i ovih dana, da ti mladi jednostavno ne žele imati veze sa politikom.
A to je najgori scenarij za sve nas. Da. Ali nemaju sreće, politika ima veze s njima, tako da, morat će to prihvatiti. Ništa, evo, hvala vam što ste bili gošći kod nas. Hvala i vama. Hvala i vama, poštovani gledatelji, što nas pratite. Emisiju možete gledati ponedjeljkom i utorkom od 17 sati 10 minuta i na našem YouTube kanalu. Doviđenja.